66 i šest. Posvojne zamjenice. Possesiv pronomino it. Ja, moj, svoj. Jaj, min, mit. Ne mogu naći svoj, moj, ključ. Jeg kan ikke finde min nøgle. Ne mogu naći svoju, moju voznu kartu. Jeg kan ikke finde min bilet. Ti, tvoj. Du, din, dit. Jesi li našao svoj, tvoj ključ? Har du fundet din nøgle? Jesi li našao svoju voznu kartu? Har du fundet din bilet? On, njegov. Han, hans. Znaš li gdje je njegov ključ? Ved du hans nøgle er? Znaš li gdje je Njegova putna karta. Bil du hans bilet er? Ona njeno. Hun hines? Njezin novac je nestao. Hines penge pinge er vek. Njezina kreditna kartica je također nestala. O, hendes kreditkort er også væk. Mi naše. Vi vores. Naš djed je bolestan. Vores morfar, farfar er syg. Naša baka je zdrava. Vores mormor, farmor er rask.